E, dok će mi ovakve ljude. Onda bi sinu kazao: Robo, povedi dečke. Uvijek ispred svih, uvijek primjer drugima. Tišine, odajmo počast general-bojniku Blagi Zadri i svim herojima koji su svoje živote utkali u oltar domovine. Pogibije general-bojnika Blage Zadre. Ja ću po protokolu, kako je i red, pozdraviti sukladno pravilima protokola, onda ću par riječi, kao što je ponovno red iz Blage Zadre, ali i vrijednosti Domovinskog rata. Nisam već izvjestan broj godina govorio na ovom mjestu u ovoj prigodi, uvijek su to radili predstavnici ili predsjednik Savjeta za branitelje ili predstavnici. Već ću ono što sam zapravo uvijek i što vjerujem da većina nas dijeli. U Blagi Zadri uvijek je teško govoriti. Lagano i teško. Nikad druge mehanizirane bojne gromovi i sa navedene dužnosti se upućuje na školovanje u naprednu časničku izobrazbu koju završava 2016. godine u SAD-u. 2011. godine kao zapovjednik voda zaštitnih snaga i Resolution Support 2015. godine kao ih pitam jel to i vaša domovina. Ti si rođen, sine, u vrijeme slobode. Niš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek... Znači, svi znači. Još je tamo tata bio njen taj...